Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radio Marije. Opet smo zajedno u emisiji Biti mala Marija, koju vodi i uređuje Ljilja Soldo. Ovu emisiju posvećujem 39. godišnjici ukazanja u Međugorju. Posvećujem je Majci Božjoj, koja mi je dala tolike milosti, ljubav, utjehu i nadu. U stanju pandemije sve je drugačije, pa i samo obilježavanje godišnjice. Puno je skromnije, kažu svećenici, ali meni osobno puno bogatije. Već dugo godina nisam imala tako lijep doživljaj molitve, odlaska na brdo i susreta s Gospom kao ove godine. Zato bih vam željela barem donekle približiti hodočašće na brdo i emocije koje su titrale u meni. Uspinjem se uz brdo. Sve je nekako tiše, mirnije, bez velikih grupa stranaca, glasnih Talijana koji bi svojim povicima Buongiorno come stai, svojom Ave Marijom Glorijom narušavali blaženi mir ovog mjesta. Sada ljudi tiho koračaju jedan za drugim, držeći krunicu rukama i vapijućim glasom izgovaraju Oče naš. Čvršće stišćem svoju krunicu i ja i polako prebirem zrnca. Izgovaram molitvu tiše da ne smetam drugima. Moje već umorne noge tromo se uspinju, birajući ravnije kamenje koje bi mi olakšalo hod. Pogled mi uprt u stazu dok mi se kapljice znoja slijevaju niz lice. Nije laka vreća koju na leđima nosim, teška je, puna rana, boli, patnje, tuge. Treba to sve iznijeti i predati majčici koja čeka gore. Pored mene gaze stopala, velika muška bosa stopala. S lakoćom klize s kamena na kamen. Podignem glavu i susretnem pogled djeteta koje sjedi na muškarčevim ramenima. Otac ga nosi u susret Majci Nebeskoj. Sa očevih usana čuje se Zdravo Mario, a onda začuh kako nježniji glas odgovara Sveta Mario, moli za nas. Krhka žena sa bebom u naručju, uzdišući tiho, moli i hodi za muškarcem. Prihvaćam molitvu i ja. Zagovaram Božji blagoslov za tu obitelj i molim majčicu dragu da usliša njihovu molitvu. Nastavljam put u tišini, obuzeta mislima. Kad odjednom brdom se prolomiše zvuci pjesme Došli smo ti majko draga, srce mi jače zakuca i preplaviše me neke čudne emocije. Pridružiše se pjesmi drugih hodočasnici. Ta i onako sve je to moj narod. Svi pjevamo istim jezikom, kucamo jednim srcem, Bosna i Hercegovina u zajedništvu, ljubavi, miru, razumijevanju. Bože moj, koja milina! Noge mi postadoše lakše, koraci brži i pjevajući nastavljam dalje. Put mi prepriječi starica koja je zastala da se odmori. Tijelo joj je povijeno do zemlje, vidi se, zemlja je zove k sebi. Ali oči još uvijek cakle od neke neizrecive sreće i primjećujem u njoj duh radosti, duh Božji. Pružam ruku i govorim joj da se osloni na mene, ali ona to ne želi.
Hvala ti, čeri moja, polako ću. Sama, ta dugo je do noći. Evo zadnji put se penjem na brdo i želim se zafalit majci Božjoj na svemu što mi je u životu dala. Rumenilo obli moje obraze. Ne od vrućine ili umora, već od srama. Gledam staričino pogrbljeno tijelo, duboke brazde po licu, izbrazdane teškim životnim bitkama, grube ruke ispucalu kožu, ispucalu od suhe i tvrde zemlje. Ali ona ide zahvaliti na svom životu. A ja? Šta ja nosim? Svega tu ima, ali hvale najmanje. Oprosti mi, majko. Gledam u staricu i divim joj se. Prkosi godinama, suncu, životnim nedaćama. Ide dalje, ne da se. Ostavljam je za sebe i krećem uzbrdo. Razmišljam o riječi hvala. I u moje srce polako se počinju slijevati rijeke milosti i hvale. Hvala ti, starice moja. Hvala na životnoj lekciji koju me nauči u trenu. Gazim po kamenu, kamenu izlizanom stopalima milijuna hodočasnika koji su godinama prolazili tuda. I moje misli me odnesoše u vrijeme kad sam bila na ovom istom mjestu prije 39 godina. Sunce je pržilo istom jačinom kao što i danas prži. Ljudi se naguravaju sa svih strana, mokri od znoja, od nekog iščekivanja, uzbuđenja. Gaze po oštrom kamenu, glasno uzvikuju, neki negoduju, teško im je, ali svejedno, uporno idu. Moja majka se osvrće na mene i dovikuje mi da požurim, jer odoše, djeca odoše. Žurim tada i s lakoćom skačem s kamena na kamen. Ta nemamo ne vreće na leđima. Bezbrižna, mlada, radosna srca, letim da budem što bliže dječici i majci koju oni gledaju. Ali djecu kao da nešto nosi, lete, teško ih je stići. I tada se zaustaviše. Stadoše na mjesto gdje treba doći ona. Ona je majka svih nas. Kleknuše pogleda uprta u nebo. I moja koljena se sama spustiše. Nisu birala mjesto, niti osjećala bol i vrelinu oštrog kamena, niti draču koja je parala gole noge, niti zrake užarenog sunca. Ništa. Ništa osim magičnog trenutka tišine i pokojeg uzdaha. Ushićeno sam gledala lica vidioca. Ozarena, okupana nekom posebnom milosti. Svima osmijeh na licu, samo u jedne vidjelice i osmijeh i suze. Kažu, nema majke, umrla nedavno. Sve mi je tada bilo jasno. Suze radosnice jer je dobila opet majku, nebesku majku koja će izliječiti njezinu tugu i bol. Pored nje dječačić, sitan, nježan, bosonog, najmlađi od njih. Privlači poglede ljudi sjajem u očima koje se zrcale na njegovom sićušnom licu. Trnci prođoše mojim tijelom. Osjećaj prisutnosti Majke Božje bijaše poseban, nezaboravan. Poželjela sam da traje vječno. Ali uskoro začuh uzvik, ode. Ljudi se uskomešaše, digoše, bez one vike, žurbe, žamora, kao što je bilo u dolasku. Imam osjećaj da svi žele ostati što duže u tom magičnom trenutku.
djeca pođoše, pa pođosme i mi. Oko njih se naguravaju ljudi, žele ih dotaknuti, pitati, zagrliti, ali željezne ruke mještana, njihovih susjeda, ne dadoše im prići. Silazimo niz brdo, sad već možemo i laganije, ali narod se gura, kamenje probada, drača i dalje po nogama para i sve me to tjera da ubrzam korak. Slijepljene kose uz znojno lice, suhi usana koji vape za gutljajem vode, prašnjavih nogu, dolazim u podnožje, čekam majku i krećemo prema crkvi. Odnekud do mene dopire glas, vode, pijte vode koliko želite. Ni sama ne znam je li to stvarnost ili samo moja želja, a onda ugleda skupinu ljudi kako se naguravaju oko crijeva iz kojeg je tekla svježa, bistra tekućina. Domaćin je stajao pored i svima sipao koliko su željeli. Došlo mi da ga zagrlim od sreće. Osvježili smo se i nastavili put s lakoćom, ne osvrćući se na vrućinu i prašinu koja se dizala iza ljudi. Divila sam se krajoliku u podnožju. Svuda njive zasađene tisućama stabljika duhana, vinogradi puni trsa na kojima je viselo još uvijek nezrelo grožđe. Stoka pase na ledinama, miris sela i zdravog okruženja. A čini mi se da sam samo ja zapažala tu ljepotu, jer svi drugi su užurbano išli prema crkvi. Požuri smo i nas dvije. Stoje ljudi pored crkve i opet gledaju u nebo. Pomislih da se i ovdje nije ukazala. Majka me vuče za ruku i kaže, gledaj, gledaj u sunce. Široko otvorenih očiju gledam i vidim neobičan prizor. Tisuće bijelih krugova izlaze iz užarene crvene kugle. Igraju svoju igru, plešući po nebu i spuštajući se skoro do samog zvonika crkve. Ples je bio čaroban i trajao je dosta dugo. Svi su nijemo gledali i uživali u prizoru. Sunce poskakivalo od sreće, vjerovatno zato što je Majka Božja tu. O Bože, kako bijaše lijep taj dan! I evo, prošlost nestade. Sjećanja iščeznuše i vratih se u realnost. Realnost života. Završavam molitvu krunice, pogled mi zastaje na bijelom gospinom kipu, okupanom sunčevim zrakama. Sunce danas samo prži, nije mu do plesa, do igre. Umorilo se i ono. Spuštam se na jedan kamen, skidam breme s leđa i stavljam ga majci u milosni kapital. Nekako mi odmah bi lakše. Znam ja da će ona sav taj moj teret staviti ispod nogu sina svoga, ljubljenoga sina što na križu visi. Pa i ja sam njezino ljubljeno dijete. Neće majka ostaviti svoje dijete. Osjećam to duboko u srcu. Oko kipa stvara se obruč ljudi koji na koljenima mole, zahvaljuju, traže, vape. Usne im se pomiču dok izgovaraju molitvu, a suze klize niz lice. Gospin pogled pada na ta životom i mukom izborana lica. Pa onda skreće na lica koja su tu odmah pored. Lica puna radosti, mladosti, procvjetale ljepote. Hvala dragom Bogu na toj našoj mladosti, njihovoj vjeri i Božjem pouzdanju. Tada mi pogled stade na mojoj starici, koja se polako
približavala kipu. Dođe i ona gospi svojoj da joj kaže od srca hvala. Gledajući u nju, preplavi me nježnost i osjećaj ljubavi. Ne samo prema njoj, već prema svim hodočasnicima koji se nađuše tu. Tada se opet zaori pjesma, pjesma koja dira svako srce, svaku dušu. Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donijesmo ti jane svoje i u njima svoje želje. Pogledaj nas, utješi nas, svoje ruke stavi na nas, svome sinu preporuči, majko mira moli za nas. Pogledaj nas, utješi nas, svoje ruke stavi na nas, svome sinu preporuči, majko mira moli za nas. I okolo tvoje malo, Međugorje cijelo s njime, raznijeće tvoju slavu, proslaviše tvoje ime. Pogledaj nas, utješi nas, svoje ruke stavi na nas, svome sinu preporuči, majko mira moli za nas. Pogledaj nas, utješi nas, svoje ruke stavi na nas, svome sinu preporuči, majko mira moli za nas. Za svu ljubav, majko draga, što je ovdje na nas izli, dajemo ti obećanje, biti bolji nek smo bili. Pogledaj nas, utješi nas, svoje ruke stavi na nas, svome sinu preporuči, majko mira moli za nas. Pogledaj nas, utješi nas, svoje ruke stavi na nas, svome sinu preporuči, majko mira moli za nas. Da, draga majko, došli smo ti sa svojim brigama, bolima, patnjama, strahovima. Koliko puta si samo rekla, ne bojte se, strah sputava,
Onaj koji vjeruje nema razloga za strah. S punim pouzdanjem u Boga može živjeti svoj život. Patnje i radosti su punina bića koje jesmo. U radosti preobraženi, u patnji svjesni sebe samih, svojih granica i nemoći. Ali misleći o sebi, dolazimo do spoznaje da sve što nam se događa, pa i patnja, mora imati smisao. Patnja kojoj pridajemo smisao postaje zalog ispunjenja. Po križu se postaje velik za ovaj i onaj svijet. Međutim, danas živimo u svijetu koji odbacuje križ, odbacuje patnju. Ne može je prihvatiti jer je izgubio njezin smisao. Oče, ako hoćeš, otkloni ovu čašu od mene, ali ne moja volja, nego tvoja neka bude. I sam je Krist na Maslinskoj gori molio da ga mimoiđe čaša patnje, ali je nije odbacio, jer je imao pouzdanje u Oca Nebeskoga, da on neće dopustiti ono što nema svoj dublji i uzvišeni smisao, onaj po kojemu čovjek postaje dostojan vlastite sudbine. Majka Božja je živjela naš život, proživjela naše patnje i radosti. Pa i danas jako pati zbog djece koja ne dozvoljavaju da ih obasja svjetlost njezinog sina, zbog djece koja žive u tami. Zato treba nas da svojom molitvom pokažemo njezinu sinu da ga ljubimo i slijedimo. Isus je obećao da zlo nikad neće pobijediti i zato trebamo biti ustrajni u molitvi srcem, prinositi svoje boli i patnje njemu. Moramo shvatiti da je ovaj život na zemlji samo jedan treptaj oka u odnosu na onaj vječni. Ali mi smo samo ljudi. I umjesto pouzdanja postavljamo tisuće pitanja. "39 godina hercegovačkim kamenjarom odjekuju riječi: ja sam kraljica mira." Čuje se i odjekuje u cijelom svijetu. Pa evo, izašli smo iz diktature ateističke komunističke vlasti. Rat je harao ovim prostorima, odnio na tisuće nevinih žrtava, a mi se pitamo zašto još uvijek odzvanja poziv i naglasak na kraljicu mira. Što se to događa i zašto ukazanja tako dugo traju? Što je sa svijetom u kojem mi živimo? Zašto još uvijek u hladno srce svijeta stiže isti glas, isti zaziv i ista opomena? Zar ne živimo u kulturi koja je proglasila Božju smrt? U kulturi u kojoj nije potreban Bog, gdje čovjek vlasnik vlastite sudbine i sudbine čovječanstva. On određuje granice moralnosti, uređuje države i svijet, međusobne odnose i interese. Sve sam, bez Boga. Vidimo rezultate te čovječije samodostatnosti. Ratovi, nemiri, prijetnje, strahovi. Tehnološki uspjesi i izobilje nisu ispunili čovjekovu dušu. Ona je ostala prazna, a srce je tijekom vremena izgubilo osjećaj za druge i sebe same. Gospa cijelo vrijeme poziva na obraćanje, post, molitvu. Bog želi promjene. Promjeno želimo i mi. I nama je dosadilo ovoliko zlo. Gdje god kreneš, nepravda, nemir, patnja, bol.
treba promjena. Bog zna kakva i koliko snažna. Misli mi se uvijek vraćaju na neka zbivanja, godine koje se provlače kroz cijelu Bibliju. Puno ima nekih podudarnosti. Pitam se da li su slučajne ili ipak nisu. Znamo da je Ivan Krstelj bio preteča Isusov. Da li je preteča i nekih novih promjena, jer Gospa dolazi upravo na njegov rođendan. Mislim da nije slučajno odabrala baš taj datum. Najavio je dolazak njezinog sina, pa zašto ne bi i njezin? Zagazili smo u 40. godinu Gospina ukazanja. Je li došlo vrijeme velikih promjena? Broj 40 je znamenit za čovječanstvo. Puno toga se veže za taj broj. 40 dana je trajao potop. Mojsijev bijeg iz Egipta traje 40 godina. 40 dana Mojsije ostaje na Sinajskoj gori kako bi primio zapovjedi. Isus posti 40 dana. 40 dana traje korizma. A i žene su se uvijek čuvale 40 dana nakon poroda, da se tijelo oporavi. I evo, 40. godinu Gospa nastavlja sa pozivima na obraćenje, molitvu, mir. I dalje odjekuju svijetom njezine riječi. Ne bojte se, ja sam s vama, ja sam kraljica mira. Ne bojmo se. Ispunimo naša srca ljubavlju, praštanjem, milosrđem. Napojimo se iz ovog svetišta našeg izvora molitve i života. Nikakva korona i zatvaranje granica nisu mogli narušiti ljepotu i uzvišenost obilježavanja ove godišnjice. Nisu mogli zaustaviti rijeke hodočasnika koje su se slijevale tu, u srce Međugorja. Sa svih strana lijepe naše Bosne i Hercegovine pješačili su hodočasnici po kiši i suncu, kamenitim i trnovitim stazama, sa pjesmom na usnama i molitvom u srcima. Korona nije mogla spriječiti da Međugorje taj dan dođe u milijune srdaca širom svijeta. Ljubav Božja nema granica. Jesu li nam sad jasnije riječi? Ne bojte se, ja sam s vama. S njom možemo sve. Podnijeti bol, patnje, preći sve granice i doći do njezinog sina. Ona je kraljica mira, kraljica našega srca. Zdravo, kraljice mira, zdravo, majko ljubavi, zdravo, kraljice mira, zdravo, majko ljubavi, zdravo, zdravo.
Mario, hvala ti što si svojom majčinskom ljubavlju otvorila tolika srca i duše da se poput tebe stave na raspolaganje Bogu. Molim te za sve koji su još daleko, koji su umorni zastali na putu. Neka svi osjete radost zbog tvojih dolazaka, kao što se ti svakome od nas raduješ. Nek se pokrenu, nek se izmire, neka nadvladaju svaki životni kamenjar i nađu nove puteve zajedništva. Molim te, Mario, za cijeli svijet, za sve odgovorne u narodima i državama. Upravi njihova srca prema miru, blagoslovi i njih, nek znaju ići sami i izvesti druge na put mira. O, dobra majko, želim da moje srce postane potpuno poslušno kao što je tvoje i očišćeno kao što je tvoje od začeća čisto. I ja želim od sada biti u svjetlu ovijena plaštem ljubavi i sigurnosti. Želim kao i ti imati svako zlo i grijeh pod nogama. Želim Sotoni satrti glavu. Mario, želim biti potpuno tvoja. Hvala ti što si rekla da želiš i moje srce pretvoriti i suobličiti svome majčinskom srcu. I takva se želim vratiti kući, među ljude, u obitelj, u svijet. A sad ostajem bez riječi. Želim samo osjećati srcem i dušom tvoju ljubav i nazočnost. Želim slušati otkucaje svoga srca naslonjena na kamen, kao da sam u tvome naručju. Smiri mi srce, da mir uđe u mene. Blagoslovi me, majko moja draga, i blagoslovi sve slušatelje Radio Marije. Amen. Sve što je tvrdo i gorko, radi Isusa koji je ljubav. Zato molite Boga da vam dođe u pomoć, ali ne po vašim željama, nego po svojoj ljubavi. Bogu se predajte, da vas On može liječiti, tješiti, praštati vam sve ono što je u vama zapreka ljubavi. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Daruj ljubav i mir, o moji gospodine, čistog srca vi. Moj gospodine, svoje ti želje dajem, o moj gospodine, svu bol sam život svoj, moj gospodine. Danas vas želim sve pozvati k miru Božjemu. Mir, mir, mir i samo mir. Mir mora zavladati između čovjeka i Boga, a i između ljudi. Želim da svaki od vas u svom srcu doživi onaj mir koji Bog daje. Blagoslivljam vas Božjim blagoslovom i molim vas da slijedite i živite moj put. Ja sam majka, pa jako osjećam bol za svakim koji odluta
lako opraštam i veselim se svakom djetetu koje mi se obrati. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Daruj ljubav i mir, o moj gospodine, čistog srca vir, moj gospodine, za svoje sve tebe molim, moj gospodine, obitelj i prijatelje, moj gospodine. Draga djeco, Bog vam može dati sve što od njega tražite. Ali vi tražite Boga tek kad vas stignu bolesti i teškoće, pa mislite da je Bog daleko od vas i da ne čuje vaše molitve. Ne, draga djeco, to nije istina. Kad ste daleko od Boga, ne možete primiti milosti jer ih ne tražite čvrstom vjerom. Ja iz dana u dan molim za vas i želim vas sve približiti Bogu, a ne mogu ako vi to ne želite. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Daruj ljubav i mir, o moj gospodine, čistog srca vir, moj gospodine, čuvaj nas od zla svakog, o moj gospodine, blagoslov svoj nam daj, moj gospodine.